Drage gledateljice i dragi gledatelji Mreže TV Zagreb, lijepi vam pozdrav, dobro večer i dobrodošli u našu emisiju, u još jedno izdanje emisije 365 dana za vas, emisije koja govori o podružnicama Zagrebačkog holdinga, o također njihovim problemima, njihovim projektima i o aktualnim stvarima koje se događaju u njima. Moja današnja gošća je voditeljica podružnice Zagrebačkog holdinga Zagreb Parking, gospođa Ana Preost. Gospođa Preost, dobro vam večer i dobro nam došli. Dobro večer i vama i hvala što ste nas pozvali. Kako sam vas dakle predstavio, voditeljica ste podružnice Zagreb Parkinga. Podružnica dakle djeluje od 1965. godine, doduše tada je djelovala pod drugim imenom, ako se ne varam. Možete li nam za početak malo predstaviti vašu podružnicu? Tako je, u pravu ste. Znači, podružnica je osnovana 1965. godine kao pod imenom Centar, a 1993. godine je znači preimenovana u podružnicu Zagreb Parking. 1. travnja smo proslavili i rođendan i na to smo silno ponosni jer imamo dugu tradiciju. Evo, sa sretan rođendan sam vam zakašnjenje. Hvala vam najljepša. Znači, preko 50 godina upravljamo sa preko 37.000 parkirališnih mjesta, sa 10 javnih garaža i preko 3.000 parkirališnih mjesta unutar samih garaža. Također premještamo i nepropisno parkirana vozila u gradu Zagrebu temeljem naloga Ministarstva unutarnjih poslova ili prometnog i komunalnog redara. Što se tiče dakle same vaše podružnice, kada se osvrnemo i na veličinu grada Zagreba, dakle 600 kvadratnih kilometara, službeno oko 800 tisuća stanovnika, oko 400 tisuća registriranih vozila, moglo bi se zaista reći posla ima. Jako puno. I ovom prilikom se zahvala svim djelatnicima Zagreb Parkinga na njihovom svakodnevnom doprinosu u dnevnim zadaćama koje oni obavljaju svaki dan. Što nam dakle možete reći o vašim zaposlenicima, koliko vaša podružnica ima zaposlenih i trenutno nas ima, trenutno nas ima 400. Nismo ni mala ni velika podružnica, djelujemo u sklopu Zagrebačkog holdinga, ali trudimo se najbolje obavljati naš svakodnevni posao. 400 zaposlenika ipak je recimo tvrtka, možemo slobodno reći, sa velikim zapravo brojem zaposlenika. S obzirom na sve te djelatnosti, možete li malo pobliže, dakle organizacija kontrola parkiranja, parkiranje u javnim garažama, organizacija naplata parkiranja, također i onaj nepopularni pauk što ljudi naravno ga se trude izbjegavati, ali ponekada zaista ne ide. Pa dobro, mi imamo u našoj floti, ja bih rekla, 16 pauk vozila. 63 djelatnika radi u toj organizaciji što se tiče pauka, ali zamislite da kažemo nema pauka 3 dana u gradu Zagrebu, pa ja mislim da bi nastao kaos. Sjetimo se potresa na koji način je to izgledalo. Znači, kad su se vozila parkirala i na zelenoj površini i nisu se uopće biralo mjesto gdje će se parkirati, zaista bi bio i nered. Ljudi evo, bi se vjerojatno vozači malo slobodnije osjećali da se slobodnije izgleda. Ja mislim vrlo slobodnije, da naši vatrogasci ne bi mogli do hidranata i takve stvari bi se sigurno događale. Ovako ipak se pazi. Što nam možete reći o javnim garažama i parkirališnim mjestima u gradu Zagrebu? Javne garaže su, zaista imamo 10 javnih garaža. Posljednja garaža otvorena je ove godine. Znači, to je garaža u sklopu kliničke bolničkog centra Sveti Duh. To je garaža koja se nalazi na 4 etaže i moram naglasiti da je trenutno besplatna za sve naše građane koji dolaze u taj dio grada i koji trebaju usluge, znači bolničkog liječenja ili slično. Garaža je vrlo moderna, ima prirodnu ventilaciju i kao takva je dobila oznaku zelene garaže, uz još i garažu Tuškanac. E, to je sada vrlo jedno zanimljivo pitanje, dakle upravo te zelene garaže, to je jedan, mogli bismo reći, od novih projekata u gradu Zagrebu. Tako je. Ponosimo se s tim da je garaža Tuškanac bila prva garaža u gradu Zagrebu pa i u Republici Hrvatskoj koja je dobila tu titulu, ajmo je to tako nazvat. Znači, unutar same garaže nalaze se parkirališta za hibridna i električna vozila. Znači, naši građani, ukoliko voze električna vozila, mogu doći puniti svoja vozila na elektropunionice koje imamo instalirane u 6 javnih garaža. Svoja vozila pune potpuno besplatno i također grad Zagreb subvencionira jednim dijelom parkirališne karte, bilo mjesečne, bilo godišnje. I uz to imamo i besplatna parkirališta za bicikle
imamo obiteljski parking, imamo pametne klupe, odvojeno odvajanje otpada i još neke zanimljive stvari tipa LED rasvjeta koja štedi električnu energiju. Idemo u tom smjeru da sve naše garaže budu zelene garaže. Također što se tiče i samih stanovnika koji imaju svoja prebivališta u parkirnim zonama, i tu na neki način maksimalno izlazite u susret Zagrepčanima s obzirom da mjesečne cijene parkiranja s obzirom na prvu, drugu, treću zonu i tako dalje, definitivno nisu preskupe. Pa nisu preskupe, još smo uveli jedan artikl na traženje naših građana gdje omogućuju građanima koji ne žive u zonama parkiranjima, ni u zelenoj, ni u žutoj, ni u crvenoj, da mogu kupiti komercijalnu parkirališnu kartu. I to nam se zaista pokazao kao artikl koji se jako dobro prodaje i vrlo je prepoznat sa strane naših građana. Naprimjer, ako se živite u Remetama, a trebate obavljati nešto u Gundulićevoj na tjedan dana, možete kupiti komercijalnu parkirnu kartu bez ikakvih uvjeta. A što biste rekli, kakvi su Zagrepčani vozači, ajmo tako reći, koliko su odgovorni? Možda malo nezahvalno pitanje. Pa dobro, ja bih rekla da su Zagrepčani odlični kad se sve skupa zbroji i oduzme vozači, ali uvijek imate izdvojenih slučajeva, ne možete baš djelovati na kulturu vozača. Ako neko odluči da se sparkira na dva ili tri parkirališna mjesta, mislim, to je čisto kultura vozača, ne možete baš nekad utjecati na to, ali možete naplatiti dvije ili tri parkirne karte. Da se malo ljudi opamete, pa što upravo bi se reklo. Također, vratimo se sada malo na još situaciju što se tiče vaše podružnice. Znamo, nažalost, dobro sa kakvim teškoćama se grad Zagreb nosi posljednjih godinu dana. Pandemija koronavirusa nije, nažalost, problem samo grada Zagreba, nego i cijeloga svijeta, reklo bi se. Međutim, taj potres također koji je potresao našu hrvatsku metropolu prije godinu dana ostavio je, dakle, dosta traga, još uvijek ostavlja što se vidi po ulicama i zgradama u gradu Zagrebu. Za početak, ono što me, dakle, zanima, kako se vi nosite sa pandemijom koronavirusa unutar vaše podružnice? Pa mi se svi zaista pridržavamo svih epidemioloških mjera. Nismo imali većih slučajeva zaraze ni samoizolacija u posljednje vrijeme. Dezinficiramo ruke kao i svi ostali, mjeri se temperatura na ulazu u sam prostor, držimo se razmaka, vjetrimo prostorije i zaista se trudimo biti maksimalno odgovorni kao kolektiv. Jeste li također bili primorani uvesti rad u smjenama ili rad od kuće kada je pandemija, kada je bio onaj najposle lockdown ili nešto? Jesmo i to je odlično zaista funkcioniralo. Naši dečki koji su zaduženi za operativne poslove jednostavno su ljudima omogućili da rade od kuće kao da su i u uredu. Tako da smo funkcionirali besprijekorno. A što se tiče, dakle, potresa, posljedice se nažalost još uvijek osjećaju i osjećat će se još nekoliko godina sigurno u gradu Zagrebu. Znamo da je zapravo među ljudima dosta bilo nervoze, da ne kažem panike, neposredno nakon potresa. Međutim, Zagreb parking je tu izašao Zagrepčanima u susret. Pa je, zaista smo se trudili maksimalno pomoći našim sugrađanima. Moram ovom prilikom reći da smo prevezli 470 vozila potpuno besplatno. U nekim dijelovima grada također je bilo besplatno i parkiranje. Unutar garaža je bilo besplatno parkiranje za sve one ljude koji su dobili žutu ili crvenu naljepnicu. I još uvijek je besplatno parkiranje oko zdravstvenih ustanova gdje je vlasnik grad Zagreb ili Republika Hrvatska. Jer znamo također da su se ljudi mogli parkirati bez naplate i u samom središtu grada, tako nažalost Zrinjevac koliko god sa svojom ljepotom parkom, međutim služio je također dosta i kao parking. Tako je, ali to je bila specifična situacija i nadajmo se da se neće ponoviti. Vi ste voditeljica podružnice od 2014. godine, ako se ne varam. Što biste od tada recimo izdvojili pa do danas kao najvažnije projekte podružnice? U čemu je Zagreb parking, ako tako možemo reći, najviše napredovao i što se poboljšalo u smislu usluge korisnicima parkiranja? Pa, jako puno smo toga napravili zaista u posljednjih 7,5 godina. Prvi projekt je bio, znači, omogućiti našim građanima kupovinu elektroničkih parkirališnih karata na kioscima. To je bilo 2014. godine, jer do tada se mogla kupiti samo parkirališna karta na blagajni Šubićeve ulice i tu je 25.000 ljudi zapravo moralo dolaziti produžiti svoje parkirališne karte.
Na taj način, znači, naši građani ne moraju uzeti tu parkirnu kartu i staviti na vidljivo mjesto unutar svog automobila, nego smo u sustavu povezani. Znači, naš kontrolor kad dođe pogledati vozilo koje je parkirano na parkirnom mjestu, točno vidi da li je osoba platila parking ili ne. 2015. godine smo također omogućili našim građanima kupovinu parkirališnih karata putem web portala. I zaista nas, znači, korona je sve više manje iznenadila, ali nas mogu reći da nije, jer smo se već 2015. prilagodili na neki način, ne znajući da će nas ovo sve skupa zadesiti. Vizionari. Da, toj situaciji. I na zapravo inicijativu naših građana i na inicijativu Grada Zagreba 2018. godine smo uveli aplikaciju koja se zove ZG Park, koja je prekrasno prihvaćena od naših sugrađana. Imamo preko 50.000 korisnika, što je vrlo respektabilna brojka. I znači, putem aplikacije možete kupiti parkirališne karte, bilo satne ili polusatne, dnevne, mjesečne, godišnje, komercijalne, povlaštene. U samoj aplikaciji imate, znači, navigaciju do svih naših garaža unutar koje možete vidjeti koliko je mjesta slobodno, koliko je zauzeto, i zaista aplikacija je jako fino prihvaćena sa strane naših građana. Znači, u vaših 7 godina možemo reći da je započeo zaista jedan široki proces digitalizacije. Pa je, mi se nastojimo prilagođavati svim svjetskim trendovima, zaista pratimo sve svjetske trendove. Čak smo i članica European Parking Associationa, gdje, znači, se sastajemo godišnje, jednom godišnje, i nekad i ukrademo nekakvu ideju od drugih gradova, ali i drugi gradovi kradu ideje od nas. Eto, možemo tu možda spomenuti jedan projekt, to oslikavanja garaža, to znam da smo pričali malo prije emisije, tu ste također koristili usluge umjetnika Slavena Kosanovića Lunara. Neki gradovi su po uzoru na Zagreb upravo to, kako ste rekli, ukrali od vas. Pa dobro, pod navodne znakove ukrali, ali to i nije loše kopirati neke dobre stvari. Zaista imali smo odličnu suradnju sa umjetnikom Lunarom. Oslikali smo donje dijelove garaža. On je imao ideju da to bude vrt njegove bake, i zaista kad dođete u jednu od naših garaža koje su oslikane na taj način, imate osjećaj da ste zaista u vrtu, jer su to boje magnolije, ne znam, boje ljubičica i tako. Vrlo je to sve skupa veselo, i znam da su mi rekli građani kad bi došli na te donje etaže da su se najviše veselila djeca. I ovom prilikom se zaista zahvala i čitavom timu koji je unutar naše podružnice i Zagrebačkog holdinga koji je to sve skupa, znači, podržao, jer bez njihove podrške i bez podrške Grada Zagreba ne bi bilo mogućnosti napraviti tako nešto. Evo, vidim da ste donijeli sa sobom također i pa taj jesam, primjerak, evo. Tako da, da možete slobodno okrenuti prema našim snimateljima. Aha, ovo je, ne znam koja sad tu kamera, ova. Tako da, znači, slobodno možete okrenuti prema našim snimateljima. Pa znači, to je jedna knjiga koju je izdao Slaven Kosanović Lunar, From Zagreb with Love. Ta knjiga, ja mislim, došla na sve, u sve dijelove svijeta, jer on je zaista poznat grafit umjetnik. Možete također i pokazati te grafite. A i druži se sa svim eminentnim grafiterima, ja bih rekla, i u Europskoj uniji, tako i u svijetu. Znamo da je on bio i u Peru, i u Americi, Engleskoj, nema gdje ga nije bilo. Sudjelovao također na raznim natjecanjima, i to je zaista jedna lijepa suradnja, budući da automatski, evo, ja kao laik koji se čak i ne razumijem. Da, zgodno je to sve skupa, evo, zaista, zaista to lijepo izgleda. Osvježava u svakom slučaju. Itekako. Da, poželite imati to u svom domu. Zanimljiv, dakle, projekt. Sljedeće pitanje, jeste li ulagali možda u modernizaciju vozila koja koriste vaši djelatnici? Jesmo. Znači, kupili smo određeni broj električnih bicikli koji koriste naši djelatnici u svakodnevnom njihovom radu. Čak smo dobili poticaje od Fonda za energetsku učinkovitost. I koristimo električna vozila, znači, to koriste uglavnom naši dečki kad održavaju garaže, i na taj način, evo, doprinosimo zdravijem okolišu. Zdravijem okolišu, a također ste spomenuli, eto, malo prije te zelene garaže, ali ako se ne varam, i cijeli koncept Europske unije je zalaganje za što više vozila zapravo koja će se pokretati na električnu energiju ili na neki drugi oblik.
Pa istina, mi smo kad smo kupovali ta električna vozila, paralelno s tim smo znači ugrađivali u naše garaže punionice za električna vozila. Tako je, bili smo jedan od pionira u gradu Zagrebu što se tiče i samih punionica, jer nismo zapravo kad smo kupovali ta vozila, nismo znali gdje ćemo ih puniti. Eto. Pa evo, smo napravili dva projekta u jednom. To zapravo sve više i više uzima maha u gradu Zagrebu. Evo, malo prije ste mi također i spomenuli mjesta na koje u javnim garažama, da pače i zelene garaže kao što smo ih nazvali, mjesta dakle gdje se može doći i bez problema eto, napuniti bateriju vlastitog vozila i krenuti dalje. Tako je. Evo, pozivam sve vlasnike električnih vozila da dođu parkirati u naše garaže i besplatno napune svoje baterije. Kada već spominjemo znači, podružnice Zagrebačkog holdinga, Zagrebački holding je zaista jedna velika, ogromna zagrebačka tvrtka i ja vjerujem da imate dosta suradnje i sa ostalim podružnicama u holdingu. Tako je, mi svi skupa vrlo usko surađujemo, tako rekla, svakodnevno, kako sa drugim podružnicama Zagrebačkog holdinga, tako i sa gradom Zagrebom, jer mi smo jednostavno ovisni jedni o drugima. Znači, surađujemo sa Zrinjevcom, sa Zagrebačkim cestama, sa vodovodom, sa svim podružnicama koje djeluju unutar Zagrebačkog holdinga. Jeste li do sada već imali neke zajedničke projekte? Zajedničke projekte nismo, ali imamo u planu. Evo, recimo, jedan zajednički projekt sa Zagrebačkim električnim tramvajem u smislu jedinstvene karte, gdje bi naši građani sa jednom kartom mogli koristiti i parkirališna mjesta i voziti se, na primjer, u tramvaju ili u autobusu. Eto, to bi zaista, vjerujem, da pače još olakšalo situaciju, pogotovo onim vozačima koji se parkiraju u parkirnoj zoni, ajmo reći, malo dalje od središta samoga Zagreba i nakon toga javnim prijevozom bi mogli stizati na neke lokacije. To ste u pravu, imamo imamo park and ride sustav, parkirališne zone, ali nadam se da ćemo ih u budućnosti imati još i više. Što se tiče nekih projekata koji su vam u planu, možete li malo pobliže o tome, koji su planovi eto Zagreb parkinga? Imamo velike planove, zaista malo nas je ta korona sve skupa neću reći unazadila, ali evo, nismo možda ostvarili sve one ciljeve koje smo planirali, ali ove godine, do kraja godine, nadam se da ćemo dobiti certifikat Park Smart. To je znači certifikat koji izdaje jedna tvrtka u Americi i garaža, evo, Tuškanac bi bila prva garaža koja bi dobila koja bi bila certificirana kao prva već izgrađena garaža, jer se takvi certifikati izdaju se samo za garaže koje se tek rade i na to smo izuzetno ponosni. Što planirate dakle u ovoj ili u sljedećoj godini? Imate li još neke projekte? Pa imamo također i projekt jedinstvene karte, da naši građani kad kupe kartu, bilo povlaštenu, bilo komercijalnu za parkiranje recimo na vanjskim parkiralištima, isto tu kartu će moći koristiti za parkiranje u samim garažama uz nekakve nadoplate. Evo, još radimo na tome. Još radite uvijek na tome, vjerojatno i na ostalim projektima. Ako vas također smijem pitati, pratite li također i trendove koji se nalaze u ostalim gradovima, evo, za početak u Europskoj uniji? Apsolutno, pratimo sve trendove kako u Hrvatskoj, tako i u Europskoj uniji. Kažem, mi smo članovi European Parking Association, a to je organizacija u kojoj se nalaze znači svi gradovi, sve tvrtke koje se bave parkiranjem kako u Europskoj uniji, tako i u čitavom svijetu. I zaista pratimo sve ono što se događa, tako da ne zaostajemo. Zapravo, mogla bih reći da smo predvodnici u puno toga. Ovako, spomenuli smo, dakle, kada smo pokazali ovaj Lunarov projekt, da su se drugi neki okoristili možda i onime što nudi grad Zagreb. Da li je bilo možda i nešto suprotno? Evo, možda malo zločesto pitanje. Da li se i grad Zagreb okoristio nečim od nekih? Pa dobro, ja mogu reći zaista da smo mi predvodnici kod upravljanja prometa u mirovanju, na način da je Zagreb Parking bio prva tvrtka koja znači osmislila SMS plaćanje. Ne znam da li ste to znali. Znači, svi ostali gradovi u Europi pa i u svijetu su znači preuzeli to od grada. 2001. godine. Mi smo bili apsolutno pioniri u tome i evo, gospodin Mate Kraljević je tada bio na čelu Zagreb Parkinga i evo, on sa svojim suradnicima tada je zaista napravio jednu veliku stvar. Ja isto pokušavam evo, u svom mandatu koliko ću god moći da naši građani budu zadovoljni. Sad smo to spomenuli 2001. dakle, točno 20 godina je prošlo od tada.
Međutim, zaista možemo reći taj sustav još uvijek zapravo funkcionira. Funkcionira i ljudi ga rado koriste. Funkcionira također što je sa naplatnim mjestima. Znači, vidimo da smatrate li ipak možda da je, ajmo tako reći, da možda je nezahvalno pitanje da na pojedinim parkirnim zonama i parkiralištima ima možda i premalo tih automata gdje ljudi mogu kovanicama platiti parking. Pa dobro, zato smo i uveli ove sve alternativne načine plaćanja, tako da naši korisnici mogu koristiti i kiosk i aplikaciju koja se sad jako puno koristi i koja je zapravo najjeftiniji način plaćanja jer nemate onih, ajmo ih nazvati, skrivenih troškova koji se vežu na teleoperatere i slično. Nema teleoperatera, ali nažalost to uvijek se dogodi da neko zaboravi platiti parking ili žuri ili parkira na krivome mjesto, međutim uvijek se i redarima, da tako kažem, može se obratiti za pomoć i zamoliti njih da im se pomogne te situacije. Pa super što ste to spomenuli, zato što naši dečki koji kontroliraju parking, ne samo da kontroliraju parking, nego oni zapravo paze i na naše građane na neki način. Imali smo slučaj prije 2 godine gdje je naš kontrolor bebu koja je slučajno ostala, zapravo dijete koje je slučajno ostalo zaključano u vozilu, jednostavno, neću reći da mu je spasio život, ali moglo se dogoditi nekakva nesreća. On je promptno reagirao, službe su došle na teren i zaista naši dečki na terenu su našim građanima dostupni kad god su oni tamo. Nemali broj puta da naši dečki nose i vrećice nekim starijim našim sugrađanima koji možda imaju problem doći do prvog kata ili pomognu nekad doći se snijeg ispred ulaznih vrata i tako dalje. Tako da isto moram spomenuti da su obučeni za reanimaciju u slučaju srčanog zastoja. Vrlo je bitno da se brzo reagira. Tako da negdje 169 naših kontrolora je prošlo obuku. Znači, to je bio jedan zajednički projekt sa gradom Zagrebom gdje su naši djelatnici prošli tu obuku. Projekt se zvao Živi me i još uvijek traje. I u sklopu toga su, znači, u našim javnim garažama postavljeni i defibrilatori. Tako da se naši građani mogu osjećati sigurnima. Mogu se osjećati sigurnima, a i prema ovome što ste im rekli, također pratite i trendove i u svakome trenutku čini se da također radite i na unapređenju kvalitete usluga Zagreb parkinga i da također radite na edukaciji vaših djelatnika. Pa na edukaciji radimo zaista svakodnevno i naši djelatnici se trude da što bolje i kvalitetnije obavljaju svoj posao. Ja bih ovom prilikom, ako smijem, pohvalila sve zajedno. Eto, vrijeme nam polagano curi, proletjelo je tako reći 25 minuta ili tu negdje naše emisije, vremenski smo dakle ograničeni. U svakom slučaju želim vam se zahvaliti na gostovanju u našoj emisiji, vama i vašima najbližima i djelatnicima Zagreb parkinga, poželjeti također sve najbolje za uskršnje blagdane. Hvala vama i ja vama i vašim djelatnicima želim također. Hvala vam lijepo na gostovanju u našoj emisiji, jer ima ovdje također i puno tema koje bi se još mogli dotaknuti, ali eto, gospođo, preostanam se da će biti još prilike u budućnosti da mi dođete u goste i da bi također pričate o nekim drugim projektima koje ste pokrenuli. Hvala vam najljepša, rado ćemo se odazvati. Hvala još jednom, hvala dakle i vama, drage gledateljice i dragi gledatelji Mreže TV Zagreb. Hvala što ste bili u još jednom izdanju emisije 365 dana za vas. Novo druženje zakazujemo u istome terminu za točno tjedan dana. Ostanite dalje uz program Mreže TV Zagreba. Do sljedećeg susreta, lijepi pozdrav i doviđenja.